Hvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji, dobrodošli u emisiju Ne bojte se. Želimo vam sretnu i blagoslovljenu ovu novu godinu. S nama je naravno i danas naš gost urednik, pater Mijo Nikić. Hvaljen Isus i Marija i dobro nam došli. Hvaljen Isus i Marija, ja se pridružujem vašim željama, našim gledateljima, da i Bog blagoslovi i čuva i u ovoj novoj godini. Prelazimo danas na novu temu, a to su terapijski učinci molitve na dušu i tijelo, emocije u molitvi. Pa odmah ću vas zapravo na samom početku pitati zašto je važno da u našoj molitvi budu prisutne emocije? Najveća zapovjed glasi ljubi Boga i onda nam Biblija govori kako to treba učiniti svim svojim bićem, znači svojim umom, svojim srcem, svojim snagama koje imamo. A onda to isto vrijedi također i za molitvu, jer naša je molitva i izražaj ljubavi prema Bogu. Prema tome to treba biti onda zbilja i svojim umom, ali također i svojim srcem ili svojim emocijama. Imamo u Bibliji neke primjere gdje se kaže ona žena usrdno moljaše, to znači uključila je svoje emocije. Biti ustrajan u molitvi, to znači biti uvjeren, Bog me voli, Bog će mi dati, ja ne odustajem od svoje želje i napora i posvećenja tome, toj svojoj želji da od Boga nešto izmolim. Drugim riječima, općenito i u životu vidimo da kad nešto želimo ostvariti, jedna ideja da postane utjelovljena u narodu, ona mora biti sa emocijama izražena. Emocije pokreću revolucije u svijetu. Prema tome, kad i od Boga hoćemo nešto izmoliti, treba uz ovu predanost Bogu i traženju njegove volje zbilja biti uključene naše emocije. Tim dokazujemo da nam je stalo do onoga što molimo i da nam je također stalo do Boga kojega želimo onda voljeti ne samo hladnim razumom, nego i srcem, emocijama. Evo, to se vidi i recimo na ovim karizmatskim seminarima, tu treba odati priznanje onima koji se tu uključe, oni zbilja dadnu emocijama oduška i to je dobro. Naravno, nije dobro ako se zadržimo samo na emocijama, ali da se i one uključe, to je silno važno, jer u konačnici rasterećenje tih emocija djeluje terapeutski i na zdravlje općenito, a također u ovome slučaju i na duhovno zdravlje, jer dokazujemo da zbilja onda svim srcem ljubimo Boga kad mu svim srcem izražavamo svoje molitve. E sad ovako malo na preskokce jedno pitanje. Što ako smo svjesni da se za nešto trebamo moliti, bilo da se radi o nama ili članu obitelji, prijatelju, poznaniku, a nemamo tu emociju? Želimo moliti, shvaćamo, to bi bilo dobro, to je jedino rješenje, najbolje rješenje, međutim, emocija fali. Da. Sveti Ignacije ima na to odgovor. On kaže, kad nešto i ne osjećaš, pitaj se da li bi želio da osjećaš. I ako bi želio, to već za Boga vrijedi. Da, jer mi ne možemo uvijek upravljati svojim emocijama. To je ipak jedan svijet s kojim nije lako upravljati, ali ako mi svjesno želimo uključiti se čitanjem svojim bićem pa i emocijama, to je već za Boga dobro. A onda će on već u svoje vrijeme pokrenuti i naše emocije. Mi smo već ranije puno puta spomenuli da naša iskustva iz prošlosti, pogotovo ona bolna, mogu pokrenuti određene psihotraume i da mogu uzrokovati brojne negativne promjene u našem ponašanju i svemu onome što će kasnije možda se ispoljiti i doći na vidjelo u našem životu. Što sve još može uzrokovati psihotraumu i kako tu zapravo pomaže molitva? Dakle, psihotrauma je jedan bolni doživljaj koji ostavi traga ili ožiljke na duši, a onda mogu ostaviti također i na tijelu, jer uz neke genetske predispozicije, teške psihotraume, pogađaju opet čitavu osobu, pa mogu uzrokovati i psihičke ili psihosomatske, a također i tjelesne bolesti. Obično su to bolni doživljaj često puta iz ranog djetinjstva. Dijete koje nije bilo s ljubavlju prihvaćeno i voljeno i zadovoljeno njegove potrebe osjeti jedan grč, neki led koji nosi sa sobom kroz život. Zatim osobe koje su
bile maltretirane, recimo, na poslu ili u braku, također kad nestane one istinske ljubavi pa počne neka natjecanja ili konfliktne situacije. Zatim u mladosti često puta nagli prekid jedne ljubavne veze ili partnerstva ili raskid braka, svi ti događaji ili razni još strahovi koji nam netko nanese, napose osobe koje su nam emocionalno bliske, one nas mogu i najviše i uvrijediti. Imamo i u Bibliji, tamo kad se kaže da me pogrdio dušmanin, bio bi podnio to lakše, ali ti, moj prijatelj s kojim sam drugovao, pouzdano se družio, dobio ranu, jednu uvredu. Evo, to takve rane zbilja pogode osobu na jednoj dubljoj razini i mogu je onda mogu biti okidači neki potisnuti latentnih bolesti kao što recimo ili depresija uz tu genetsku predispoziciju. E sada mi ovdje govorimo o molitvi i u takvim, dakle, psihotraumatskim događajima kad se aktiviraju, tu je silna pomoć molitve. Kad znam i vjerujem da je Bog onaj koji me ljubi, jedno sunce koje me grije i imam hrabrosti izložiti svoje rane, te svoje rane duše, odnosno psihotraume, i onda bilja u toj mjeri u kojoj vjerujem i otvaram se Bogu, njegova milost i djeluje, on upravo, Bog ulazi u našu ranjivost. Evo ovih dana za Božić razmišljamo kako je svemoćni Bog, apsolutna moć, postaje maleno dijete, ulazi u štalicu i tu se rađa. Prema tome, Bogu nije problem ući u naše rane, naše traume, samo traži od nas istinsko povjerenje i da mu se otvorimo. U tom smislu zbilja je, mogu imati jedna molitva u ovom smislu izlaganje Bogu i njegovoj ljubavi, može liječiti rane naše duše. Što se tiče emocionalne dimenzije čovjeka, koji su terapijski učinci molitve i kako se oni manifestiraju? Prije svega to je doživljaj ljubavi Božje. Bog je po svojoj definiciji ljubavi. Sveti Ivan kaže Bog je ljubav i tko ostaje u ljubavi, u Bogu ostaje i Bog u njemu. Prema tome svaki autentični doživljaj Boga ili susret s njim jest doživljaj njegove ljubavi. I kad doživim da me Bog voli, a upravo je to bit njegove ljubavi, da prihvaća nas takve kakvi jesmo, ne moram biti bolji da bi me Bog volio. Dovoljno je što postojim, već On me je stvorio i On me voli. Kao što je dovoljno izaći na sunce da budeš ogrijan, tako i ovdje dovoljno da si čovjek, samo da izađeš na taj brisani prostor gdje Bog djeluje. Drugim riječima, da u vjeri zaključim i prihvatim to da me Bog voli, da sam njegovo dijete, i onda taj doživljaj njegove ljubavi ima moć da i mi sebe počnemo lakše prihvaćati. Jer ima ljudi koji sebe ne prihvaćaju, gledaju se negativno, imaju osjećaj manje vrijednosti, depresivne misli. Evo, to sve jednostavno iščezava kada osoba istinski povjeruje da je Bog ljubi. A to se u molitvi treba dogoditi, jer u biti je molitva izlaganje svojih dubina, svoje duše Bogu. A to znači onda i svojih trauma, svoje ranjivosti, svojih osjećaja nemoći, depresije, raznih drugih nevolja. Kad se u tom duhu istinskog djetinjeg povjerenja izručimo Bogu, sigurno njegova milost ulazi i liječi nas u dubinama naše duše. Neka to neki osjete, ima doživljaja da osjeti jednu toplinu koja prolazi kroz tijelo i događaju se čudesna ozdravljenja. Ima jedan primjer kako je jedan dječak bolovao teško i došao mu je prijatelj, stavio ruku na glavu i rekao jednostavno: Bog te voli. I dječak počeo ponavljati u sebe: Bog me voli. I vrlo brzo ustao iz kreveta, ozdravio. Dakle, to je zbilja ključno, povjerovati u ljubav Božju, i to je najbolja molitva ako se to dogodi. Onda je to znak da mi doživljavamo Boga onako kakav On jest, što jest ljubav, i primamo ono što je nama najpotrebnije, a to je ljubav Božja.
Vi ste sada spomenuli taj osjećaj, a i kroz naše prijašnje emisije javljali su nam se gledatelji koji su govorili odlaze na svetu misu, redovito se mole, pa i neke pobožnosti ili devetnice. Međutim, ne uspijevaju doživjeti taj nekakav emocionalni, možemo reći, vrhunac kroz molitvu. To neko sjedinjenje koje baš žele osjetiti na taj način. Međutim, negdje ste isto tako napisali i rekli da je zapravo definicija molitve druženje s Bogom. E sad, dajte nam to malo objasnite. Je li to uključuje uvijek određenu molitvu koju mi trebamo izgovarati ili jednostavno možemo željeti i u toj želji u tišini se pokušati sjediniti s Bogom? Imamo puno definicija molitve. Recimo ona klasična, to je razgovor s Bogom i to isto je također istina. To je disanje duše, recimo. Meni se sviđa ova definicija da je to druženje s Bogom. To znači ne zahtijeva neki moj intelektualni napor i slaganje nekih lijepih uzvišenih riječi koje Bogu upućujemo, nego jednostavno biti uz Boga, ali biti vjerom i čitavim svojim bićem. A poznato je ono da s kim si, takav si, u narodu se kaže, i to je zbilja s kim se družimo, htjeli ne htjeli poprimamo i neke njegove karakteristike. A kad se družimo s Bogom, usvajamo ono što je bit Božji, a to je ljubav njegova, njegova dobrota, njegova pravednost, sve u najvećem smislu riječi ima Bog sva dobra. I druženje s njim u molitvi i onoj uistinu otvorenosti, onoj dubinskog našeg srca, poprimamo to. Imamo u fizici onaj primjer kad stavimo komad željeza uz magnet. Samo što je blizu magneta, on privlači magnet i postaje magnetiziran taj komad željeza. Evo, slično i ovdje se događa. Jednostavno, druženje s Bogom. Doći u kapelicu, kleknuti ili sjesti i otvoriti svoju dušu, postati svjestan ovdje živ Isus Krist u svetohraništu, sunce koje me grije. Jednostavno u vjeri se tako izložiti Bogu i sigurno će se dogoditi promjene. Da li odma, neki odma dožive, ali ne mora odma, Bog zna najbolje kad nam je i najpotrebnije i da emocionalno i tjelesno doživimo te blagodati koje primam. Ali važno je da u vjeri znam i prihvaćam što se događa. Ljubav, dobrota, Božja struji kroz mene u molitvi. Evo, mnogi, možda ili neki, ne znam, teško reći, mnogi doživljavaju možda molitvu kao moram sad nečeg se odreći, žrtvovati da idem na molitvu. To je krivo. Molitva je najdragocjenije vrijeme, jer tada najviše dobivam, bivam iznutra, prožet Božim duhom. Prema tome, kad bi znali pravu vrijednost molitve, ostavljali bi sve drugo, a išli bismo na molitvu, jer se tu događa, ona bit, obnavljamo sebe u dubini svoje jezgre, ono što jesmo, djeca Božja, stvoreni na sliku njegovu, koja je grijehom i našim udaljavanjem od Boga se na neki način izobličuje i iskrivljuje, a kad se opet približimo Bogu, ona opet zasija u nama. Prema tome, zbilja je dobro imati to na pameti. Idem se družiti s Bogom kad hoćemo ići na molitvu. Molitvu krunice ili bilo koja molitva je zapravo druženje s Bogom, gdje ono što je bit Božja, njegova ljubav, struji u moje srce i u čitavo moje biće. U 147. psalmu čitamo da Gospodin liječi srca skršena, povija rane njihove. Kako se to događa? Dakle, to je zbilja lijepo rečeno da Bog liječi srca skršena. Svi mi kroz život doživimo nešto gdje smo skršeni u nevolji, tjeskobi. Evo, kad kao takvi skršeni dođemo Bogu, dakle uđemo u molitvu, onda duh njegov ulazi upravo tamo i liječi nas gdje smo najnemoćniji. U bazilici srca Isusa, koja je u ovom potresu nastradala, ali još uvijek je ostao natpis: dođite k meni svi umorni i opterećeni, ja ću vas odmoriti.
evo kako je to lijepo rečeno, kad god idemo na molitvu, nek smo umorni i opterećeni ili baš tada i najviše imamo i potrebu doći, ali odmah da se sjetim ovog drugoga, ja ću vas odmoriti. Isus što je rekao, on je i učinio. Dakle, najbolji način da se izvučemo iz svojih nevolja, tjeskoba, skršenosti srca, da odemo u molitvu. Jednostavno, bilo gdje da se nalazimo, malo se poučemo u samoću, prekrižimo se, doživimo, povjerujemo u Božju blizinu i odmah se čudo događa. Isus zbilja dolazi da nas odmori i izliječi. I to se događa u tim dragocinim trenucima molitve. Tko u iskrenoj molitvi preda Bogu rane svoje duše, osjetit će u sebi mir i radost i doživjet će ono što Biblija već u Starom Zavjetu poručuje, da Gospodin liječi naša srca i ovo već što smo sada spomenuli. Naše duševne boli često puta dolaze od uvreda. Vi ste to već spomenuli, bliskih osoba. Rekli ste da zapravo iskreno oproštenje ima moć ozdraviti naše i naše pamćenje. I da i sami dođemo do te spoznaje, da zapravo nešto što nas, ta neka ogorčenost koju nosimo, da nam ne može donijeti ništa dobro. Da iz dana u dan ona ipak drži, odnosno postajemo kao taoci. I ne možemo niti doći do naših ciljeva, niti se potpuno predati Bogu bez toga. Stoga, u tom smislu i na taj način, kako nam može molitva onda pomoći da dođemo i do tog cilja? Evo, točno je da svaka trauma, svaka uvreda rani dušu i osoba koja je povrijeđena s pravom traži i svoju pravdu, a onda tu su u igru emocije koje se otrgnu i kontroli razuma i onda rodi se i želja za osvetom, što nije čudno koji doživio teške nepravde. Međutim, osvetiti se trenutno možda pomogne, jer jedno olakšanje emocionalno se doživi onog trenutka kad netko impulsivno reagira. Međutim, vrlo brzo se stvara osjećaj krivnje i ona rana i dalje ostaje, ona uvreda koju smo doživjeli. Ona se jedino može maknuti istinskim oproštenjem. Jer ono što nije oprošteno, a bolno je, ono nas podsjeća stalno na i tu osobu koja nas je uvrijedila, budi negativne emocije, želju za osvetom i jednostavno mobilizira sve naše sile da rješavamo taj problem. A ako ne znamo oprostiti, onda je ova naravna prirodna reakcija da smišljamo osvetu, da kritiziramo toga. Jednostavno, blokiraju se energije koje su nam potrebne za normalni život i ostvarenje drugih ciljeva, da se koncentriramo na tu uvredu. Zato je daleko pametnije istinski oprostiti i osloboditi onda u sebi sile za druge stvari. A osim toga, duša koja je zarobljena nekom uvredom na koju sprema neku osvetu, ne može doživjeti ljubav Božju. Zašto se na početku svake svete mise kajemo za svoje grijehe i priznajemo moj grijeh, moj preveliki grijeh? Zato jednostavno da pripremimo dušu da mogne susresti Boga. Evo, zato je i u Oče našu to molimo da opraštamo drugima jer i Bog je nama oprostio. Prema tome, ako želimo doživjeti istinsku ljubav Božju u molitvi, potrebno je prije toga oprostiti svima. Eto, nije to uvijek lako, zato treba i moliti za snagu oproštenja. Ali dok se to ne dogodi, darovi Božji čekaju. Jednostavno nismo je sposobni primiti u sebe, jer tek ona duša koja je istinski oprostila, ona oslobodi svoje pamćenje za nove
informacije koje će dobivati oslobađa dušu za nove darove koje će Bog udijeliti. Evo, to je zbilja vrlo važno da kad idemo na bilo koju molitvu, kad molimo, idemo krunicu molit, isto je dobro malo zastati, pokajati se i reći u svom srcu: Bože, ja sam svima oprostio, ja sam slobodan sada za susret s Tobom. Podsjetit ćemo naše drage gledatelje da se i oni mogu uključiti u našu emisiju. Možete nazvati na ekranu ispisane brojeve telefona i postaviti svoje pitanje pateru Nikiću. Molitva, dakle, ima terapeutsko djelovanje, to smo pojasnili i utvrdili. Može li molitva imati preventivne učinke? Možemo li molitvom zapravo izmoliti, osim evo, da i sazrijemo i da se potpuno Bogu otvorimo, da na neki način se i ne događaju neke stvari možda koje su nam se prije događale? Tako je, poznato je da bolje je spriječiti nego liječiti. Molitva ima moć preventivnog djelovanja. Naime, da neka trauma ili uvreda postane posttraumatski stresni poremećaj i da razvije simptome prevelike osjetljivosti, depresiju, nekontroliranje agresivnosti i još mnoge druge simptome, potrebno je da osoba u času kad se susreće sa psihotraumom doživi svoju nemoć. Dakle, to je ključno, jer imamo slučajeve gdje dvije osobe doživljavaju iste, recimo, uvrede ili isti izvor straha susreću, a onda jedna to nadvlada i kasnije ne razvije simptome posttraumatskog stresnog poremećaja, dok druga razvije. Dakle, ključno je to unutarnje ozračje duše. Ako sam ja tu slobodan, imam povjerenja u Boga, vjerujem da me On štiti, onda i bilo koja i uvreda ili strah ili trauma ne može ostaviti te bolne posljedice, jer tada neću morati potiskivati taj strah, nego ću ga odmah velikim dijelom razriješiti, dakle, ovom svojim uvjerenjem da je Bog uza me, Bog me čuva. Evo, ja mogu navesti svoj osobni primjer. Mislim da sam ga i spomenuo jednom ovdje. Kad je bio prije godinu dana potres u Petrinji, ja sam bio u Maloj Gorici na drugom katu stare zgrade i kad je počeo najsnažniji potres, padaju ormari, lome se stakla. Evo, meni je Bog dao milost da mi je prostrujila ova misao: ova je zemlja, koliko god se sada trese, u Božjim rukama. Nije se ona otrgla. Taj Bog nemoćan, samo se smije tresti koliko je Bog dopusti. A u konačnici, Bog što god dopušta je za naše dobro. I prema tome izaće na dobro. Kako god završi, ja sam u Božjim rukama. Vidite, to je bitno da u časovima iskušenja, katastrofa, ne izgubimo se, drugim riječima, da tada unesemo u svoju strategiju nadvladavanja poteškoće u kojoj se nalazimo, ovu svijest da je Bog ima zadnju riječ. On je stvorio nebo i zemlju. Ništa se ne može oteti njegovoj kontroli. A On je Bog, moj Otac, koji me voli više od svih drugih. Evo, to je istina, zato treba malo vremena. Međutim, Bog daje milost da to u hipu, u trenu jednom proradi. I kad idemo u susret raznim nevoljama koje nas napadnu ili iznenada, važno je da imamo tu pripremljenu i strategiju. Dakle, nisam sam. Ne bojte se, evo naša ova emisija koja se tako i zove. Upravo nam tu svijest doziva: opet nisi sam, ja sam s vama, ja sam s tobom. I prema u tom smislu da osoba koja se moli, koja živi, ima taj duh molitveni, ona ima u sebi to ozračje duše koje je potrebno da u časovima kriza ne regrediramo u ono infantilno stanje gdje smo nemoćni i gdje nas uhvati strah, panika, depresija, očaj, nego i tada ostanemo na nogama i doživljavamo da će sve dobro završiti.
odnosno kako god završi, to je za moje dobro u konačnici. To je pravi vjernik koji se predaje u Božje ruke, što kaže, jo, Bog dao, Bog uzeo. I onda taj stav pomaže osobi da ne regredira i da kasnije ne razvije teže simptome posttraumatskog stresnog poremećaja. Evo moj, imamo poziv. Hvala Isus i Marija. Izvolite, slušamo vas. Hvala Isus i Marija. Zovem iz jednog malog sela. Halo, čujemo li se? Kitišanci. Pozdravljam patera i vas, voditeljicu. I htjela bih potvrditi i reći da... Evo, dok ne uspijemo riješiti ovu vezu, idemo na sljedeće pitanje. Kada govorimo o važnosti molitve, ne možemo ne spomenuti. Isus se također molio i on je tome učio apostole. Što znamo o načinu Isusove molitve i što je on zapravo i kada molio? Evo, Isus je sin Boži, dakle Bog koji je postao čovjekom, a onda kao čovjek želio je i nama pokazati primjer molitve i jednostavno i on sam biti u kontaktu s Otcem po molitvi. I spominje se u Evanđelju na više mjesta kako je Isus molio. Zanimljivo da je on volio je moliti kasno na večer i rano ujutro. Znači, rano ujutro želi početi dan sa svojim Otcem, želi posvetiti sve ono što će se događati, da ima istinsku vezu s Bogom, da Boži duh u njemu djeluje. Dakle, dao nam je primjer, evo, da i mi, ako ne možemo baš rano ujutro, ali onda bar kad se probudimo, da nam prva misao bude Bogu hvala što sam se živ probudio i molitva za blagoslov za ono što me čeka. Zatim, kasno na večer, sigurno da je Isus zahvaljivao Otcu. Imamo na drugim mjestima gdje izričito govori hvala ti, Oče, što si ovo sakrio od mudri i umni, a objavio malenima. Znati, zahvaliti Bogu je najbolji način da primim od njega druge darove. Biti zahvalan, to je jedna kvaliteta, nažalost, mnogi je nemaju. To je, dakle, u Isusovoj molitvi vrlo očito primjećujemo tu hvalu Otcu. I također vidimo da Isus, odnosno evanđelisti, nam donose te zgode da Isus molio prije važnih odluka. Recimo, prije izbora apostola. On je dugo molio Oca, jer radi se o tome da se postavljaju sada apostoli, temelji crkve, koji će njegovo dijelo nastaviti kroz čitavu povijest. Prema tome, Isus je najbolji uzor molitve. On je i kao sin Boži, možda već nije se trebao moliti u tom smislu, on je Bog, ali on je postao, on je kao čovjek, zna da je došao da izvrši poslanje očevo. On ga je slobodno prihvatio, ali je znao da će ga ostvariti, bude li ostao stalno povezan s Otcem. Pa kad mu je bilo najteže u Getsemaniju i na križu, molio je Oče, ne moja, nego tvoja volja. I u biti najbolja je molitva ona koja tako završava, da prihvaćamo i ono što se nama ne sviđa, što nam je bolno, ali da Bog se proslavi. Ne moja, nego tvoja volja. Oče, evo, ako dođemo do toga, onda je to zbilja molitva koja će nama najviše koristiti i po kojoj će se Bog proslaviti najviše. Bog se proslavljuje kako je on odredio, a ne kako bismo možda mi zamislili. Vjerujem da imamo sada poziv. Hvala Isus i Marija. Izvolite, slušamo. Hvala na vijeke. Kao prvo, zahvalila bih se vama kao voditeljici i gospodinu Mi, jer vaša emisija stvarno puno pomaže nama ljudima koji imamo tako od strahova pa do svega. Ja osobno bolujem isto od jedne dijagnoze su mi postavili kao bipolarni poremećaj, međutim, ja sam bila uvjerena da će to uz lijekove kao nestati. I kada dođe
dobro, ja prestanem nekad uzimati lijekove, međutim vrlo brzo se to pojavi ponovo i jako mi puno više vremena treba da bi ponovo došla u stanje normale. I sad bi ja pitala gospodina, međutim, ja sad još uopće nisam sigurna kad sam ja normalna, da li sam ja, kad sam u fazi minus fazi toj, ja nisam za ništa, ali ja se nekako trgam i radim. Dođe mi da se li ne ustanem, ali se ustanem i više samo s oproštenjem blejim nego što radim nešto, ali sam svega svjesna da bi morala. I onda kad mi to prođe ta faza, dođem u fazu kad ne bi uopće morala cijelu noć spavat, nego non stop bi radila i sve ono što nisam napravila sad želim nadoknaditi, a to opet nije nevalja. Međutim, inače do svoje 45. godine, 50. ja sam bila i vesela osoba i radila sam na poslu i kod kuće, a onda kako je došla klimaks i promjene štitnjača, javio se i taj poremećaj. Tako da je meni sad vrlo teško više, ja stvarno više ne znam koja sam ja osoba. Nekad mi dođe, bilo već par puta mi je došlo najbolje da se i ubijem. Sad ću tako živit kad sam u toj minus fazi. A onda opet kad dođeš, onda ti je to, pa molim njega da mi, molim se, trudim se, ja se molim, ali u ovoj minus fazi to isto jako ide teško. Pokušat ćemo pojasniti. Hvala vam najljepše što ste se javili i hvala na vašem pitanju. Da, evo, taj bipolarni poremećaj, kao što i gospođa dobro registrirala, dakle, pokrene se jedna faza euforije, sve mogu, radio bi, pjevao, sve mi je u redu, a onda ode u drugu krajnost, posao padne u depresivno stanje, nema volje ni za što, kao što je oslikovito rekla Lej, u smislu nema volje da se pokrene za nešto. To je jedan poremećaj, međutim, nije to opet najteži poremećaj i s tim se može i živjeti, odnosno ima i medicina danas lijekove dosta dobre, ako se pravo pogode, mogu pomoći osobi, ali evo, to je važno naglasiti, ne bi smjeli ljudi na svoju ruku prestajati uzimati lijekove kad im malo bolje, jer to su neki lijekovi koji moraju imati konstantno se uzimati ili neko vrijeme barem, svakako pod nadzorom liječnika koji znaju kad se smije prestati, jer onda mogu neke stanje pogoršati ako se na svoju ruku prestane uzimati. Ali uz ove lijekove važno je da također i osoba vjeruje kad uzme lijek da će joj pomoći. Poznate je onaj placebo efekt da osobe koje su imale, pratile svojim unutarnjim stanjem, dakle svojom vjerom da će mi pomoći, pomogli su čak i lijekovi koji su bili neutralni, dok oni koji su uzimali prave lijekove, a nisu u to vjerovali, imali su slabije efekte. Prema tome ovdje je važno također ono pravilo koje Sveti Ignacije dao kad dođem u to stanje, on to zove duhovne suhoće, kad nemamo volje ni za što, da tada se sjetimo kako i sad me Bog voli i ne mijenjati bitno neke važne odluke u životu. Sad je važno ustrajati i nadati se, bit će, sigurno će doći bolje vrijeme. Kad smo u euforiji da nam je sve dobro, zahvaliti Bogu za to, ali na neki način pripremiti se i za ono stanje koje će doći, koje mi se ne sviđa, ali znati da su to samo promjene u duši, ali u biti se ne mijenjam ja bitno. Mijenjaju se godišnja doba ili vrijeme i dalje teče, drugim riječima. Evo, tu nam može vjera pomoći u smislu da me Bog voli i onda kad sam ja u silnoj radosti i kad sam u stanju da ništa ne mogu. Čak što više, evo, kad i u takvom stanju ustrajemo, ipak da trudimo se učiniti što možemo, to onda Bog nagrađuje. Sjećamo se kad s jednom učenike i se pitao se šta ulovili, kaže nismo, ali smo se trudili čitavu noć, a onda odjednom on
onim pomogli da ulove riba, da nisu mogli izvući sve sami. Prema tome, važno je biti strpljivo i vjerovati i kad mi je teško, Bog me voli, sunce sja, makar ga ja sad ne vidim, ali negdje sja, ali doći će i meni i mene će ogrijati. Imamo još jedan poziv. Hvaljen Isus i Marija, izvolite. Halo, hvaljen Isus i Marija. Recite. Uvijeke. Halo, čujete me? Čujemo vas, izvolite. Ovako, pozdravljam vas u studiju, eto i Patra Nikića, i meni je osobno par puta pomogao. Razumijete, ja sam mu zahvalan. Međutim, ja bih nešto htio pitati, jer obično kad se o tim stvarima govori, govori se malo ex katedra. A što sa napuštenima i odbačenima društvenim? Čak i oni koji nemaju uopće vjeru. U kojem koji smislu? Nemaju vjeru, koji su totalno u grijehu. E, a poznato je da Bog gleda srce čovjekovo. I takva osoba može imati čistije srce nego ja ili bilo ko drugi. Mm-hmm. E, čak jer ja sam otac isto i onda reagiram prema sinu. Ako nije dobar, ja ga još više volim. E, a s tim ja ne opravdavam grijeh, nego me interesira koliko je moguće da, kako je mišljenje Patra Nikića za odbačene koji čak nikada nisu ni čuli za Krista. Dobro. Hvala vam. Tako je, čujte, evo, ja bih upravo potvrdio to što će reći, što tvrdite onom prispodom koji Isus sam ispričao. Sjetimo se izgubljenog sina ili rasipnog sina. On je grešno, kaže se tamo živeći, i razvratno potrošio sve imanje očevo. I onda ipak, eto, došao k sebi, vraća se ocu i kako otac reagira? Ljudski bi rečeno, rekao bi mu, vidi što je ti se dogodilo, jesam ti govorio, ne čini to. Međutim, ništa od toga, nikakvog ukora nema, nego on ga grli i naređuje da se velika fešta napravi, veliko veselje, vratio mu se izgubljeni sin. Prema tome, tako je, Bog nas voli sve i kad smo u grijehu, kad smo daleko od njega, on je sunce koje nas jednako grije. Međutim, upravo taj doživljaj da me Bog voli, trebao bi u nama onda probuditi neku želju da se i mi vratimo Bogu, da budemo bolji. U slučaju ovdje, evo, ljudi koji su, kao što on reče, zadnji, to je, mi tako gledamo, međutim, Bog ima svoje kriterije. Isus kaže, zadnji će biti prvi, a prvi zadnji u njegovom kraljevstvu. Bog ima svoje kriterije i oni koji ovdje trpe, a nisu krivi, nego su zanemareni od društva, dobit će sigurno svoju kompenzaciju od Boga. Kod Boga je pravda savršena, a na nama je, kako smo istinski vjernici, da prepoznajemo i te nemoćne, na rubu društva zanemarene, i da im pristupamo, jer u konačnici, u Kraljevstvu Božijem, oni će ti zadnji biti prvi, a onda ako smo mi njima pomagali, mi ćemo biti negdje blizu njih, blago onima, evo, koji u tim nemoćnima prepoznaju one privilegirane. To je živa istina. Recimo, obično se kaže kad vidimo nekom se rodi mongoloidno dijete ili slijepo ili bez udova, pa ljudi počnu razmišljati što je, tko je skrivio, što je Bog skrivio da mu se to dogodilo. A gledajući iz druge perspektive, trebalo bi reći što je on to zaslužio, što je učinio da je zaslužio da ga je Bog, da mu je Bog to dopustio, da ovo dijete koji će biti zadnje, a u Kraljevstvu Božijem bit će prvo, na prvom mjestu. Dakle, te nevolje koje ovdje doživljavamo, mi kao vjernici bi trebali malo gledati Božjim očima, jer to je u biti vjerovati, znači iz Božje perspektive gledati, pa onda ove nevolje, ostavljenost, katastrofe, znati promatrati,
iz Božje perspektive biti malo u smisli, malo više usredotočeni. Evo, tako je, da. Da će Bog sve to okrenuti na dobro. Evo, i prije nego što krenemo na našu meditaciju, moramo spomenuti kada smo govorili kod Isusove molitve i kada su apostoli zamolili Isusa da ih nauči moliti, on ih je naučio Oče naš. Stoga idemo još jednom pojasniti zašto je ta molitva za nas tako jako važna i zašto ju i vi između ostaloga evo, svaki puta kada završavamo ovu emisiju preporučujete svim našim gledateljima. Evo, prvo, to je molitva koju nas je Isus naučio. Učenici su gledali kako je Isus molio, onda su i sami zaželjeli nauči nas moliti i sigurno da ih je Isus naučio najbolju molitvu. Oče naš je najbolja molitva jer u prvom dijelu daje Bogu slavu i moli se za ono što vidi i Bog želi. Dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja. To je Bog u centru, njegovo kraljevstvo i naša želja da ono stanje blaženstva koje je u nebu da bude i na zemlji. To znači kako na nebu, tako i na zemlji. Gdje ona ljubav Božja gdje vlada da nešto od toga barem zaživi i na zemlji. A u drugom dijelu molimo Boga za ono što nam je najpotrebnije, kruh i to za danas. Ne treba moliti da imamo, da se nagomilava blago. Dosta je, Bog se brine za nas stalno, dovoljno mi je danas da imam. I da me osposobi da mognem ja opraštati kao što Bog meni oprašta. Dakle, ono bitno, možemo reći, u našoj vjeri imamo tu u Oče našu. I zato je to i najbolja molitva crkva ima u svetoj, svakoj svetoj misi. Približavajući se pričesti, molimo tu molitvu. I ona je, i nju naučimo vrlo rano i najbolje, ako ne znamo šta bi molili, izmoli Oče naš. To je najbolja molitva. Evo, dobro je moliti ko ima dar i u jezicima i karizmatske molitve, međutim, nema molitve nad ovom molitvom koju nas Isus naučio. Uvijek je možemo moliti, bilo da Bogu zahvalimo za nešto ili da ga molimo. Najbolji način da od Boga nešto dobijemo, da svim srcem, naravno i vjerom, izmolimo tu molitvu. Zovemo je molitva Gospodnja, Isusova molitva, koja evo postaje i naša kada je mi onda svim srcem molimo. Vrijeme je za našu meditaciju koja će evo ovaj put biti možda nešto malo kraća nego što smo to navikli. Stoga molim režiju da pripremi naš video i pater, evo izvolite. Dakle, evo govorili smo o molitvi u ovoj emisiji pa ćemo se sada i mi uključiti u tu molitvu u ovome smislu da je to druženje s Bogom. Evo, najprije postanimo svjesni da je Bog ovdje s nama. On je uvijek s nama, ali mi smo nekako u opasnosti da to zaboravimo. Evo, bit je molitve, Bog u koga vjerujemo jest moj Otac koji je uvijek sa mnom. Da bi moglo doći do istinskog susreta s Bogom u molitvi, treba imati vjeru, mi vjerujemo i treba se odreći grijeha. Evo ja ću u ime svih gledatelja zamoliti Gospodine, Bože naš Oče, Ti si naš dobri Otac, a mi smo lutali od Tebe, grijehom se udaljavali, žao nam je, kajemo se. Odričemo se đavla, duha ovog svijeta, požuda, svega što se protivi Tebi, mi odbacujemo, žao nam je, a želimo ono što Ti želiš. Evo, želimo na taj način svoje srce pripremiti da mogne doživjeti nazočnost Božju i primati ljubav njegovu. Često puta smo evo ponavljali onu misao svetog Pavla kako je ljubav Božja razlivena u našim srcima po Duhu Svetom koji nam je dan. Pa to je bit molitve, dakle približujemo se Bogu
s njim se družimo i jednostavno doživljavamo sada kako ta ljubav Božja poput ovih slapova vode prožima naše biće, našu dušu, naš duh, a i naše tijelo. Milost Božja je ljubav Božja, evo ko simbol vode koja čisti, pere i donosi život. Tako i ljubav Božja struji kroz čitavo naše biće, duh, dušu i tijelo i uvjerava me prije svega da me Bog voli i da me njegova ljubav liječi. Evo, probajmo dakle svojim mislima pratiti kako jedna struja ljubavi Božje prolazi kroz čitavo moje biće. Uklanja ono što se Bogu protivi, liječi što je bolesno, jača ono što je zdravo. Usklađuje moju volju s voljom Božjom. Evo, to je i bit molitve Otčenaša, možemo reći središnji dio je molba. Dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja. Evo, predlažem sad svim gledateljima da u sebi jedno vrijeme ponavljaju u svojim mislima. Dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja. Kraljevstvo Božje je zapravo vladavina Božja ili Božja nazočnost u našoj duši. Kad mi molimo da dođe kraljevstvo Božje, prije svega u mene, u moje srce, u moju obitelj, u moj narod, u čitav svijet, mi molimo da Bog nam bude na prvom mjestu, a Bog sa sobom donosi svoje darove, donosi život, ljubav, dobrotu. Evo, u tom smislu, tako druženje s Bogom i nas čini boljim ljudima. Pa doživljavajmo upravo to sada, kako je dobrota Božja mene prožima, ja mogu sad biti bolji čovjek, strpljiviji, darežljiviji, jer imam u sebi snagu Duha Božjeg koji me prožima sada evo u ovoj molitvi, u ovom druženju s Bogom. Također smo danas govorili o oproštenju. Bog je nama oprostio sve kad god smo se pokajali, uvijek nam oprašta. U Otčenašu molimo da nam otpusti duge naše kao što mi otpuštamo svojim dužnicima. Pa evo sad pozivam napose one koji možda još nose bolne emocije ili čak želju za osvetom ili mržnju, negativne emocije, da se oslobodimo toga. Oče naš dobri, daj snage onima koji ne mogu oprostiti da mognu snagom Tvog duha od srca oprostiti i osloboditi svoju dušu, svoje pamćenje za Tvoju ljubav i za darove koje se im pripremio. A evo vas, dragi gledatelji, pozivam da upravo sada, evo, sjetite se onih osoba koje su vas uvrijedile, kojima možda niste mogli do sad oprostiti, da se najprije osjetite kako i Bog vama oprostio i da Bog traži da i mi opraštamo drugima. Evo, tko to istinski hoće, dat će mu Bog snage. Možda upravo sada daje moć da i od srca oprostimo. Kad osoba oprosti od srca, jedan mir i zavlada u njenoj duši.
a onda se taj mir reflektira na emocije i na tijelo. Čitava osoba profitira kad je takne duh Boži. Evo i na koncu vratimo se na ono temeljno. Molitva je druženje s Bogom, a Bog je moj otac. Sjetimo se izgubljenog rasipnog sina koga otac grli kad mu se vratio. Evo, doživljavajmo i mi sada upravo tu scenu. Zamislimo, mi smo ti rasipni izgubljeni sinovi koji smo se vratili ocu i evo otac mene sad grli. I govori mi, ne boj se, sve ti je oprošteno, ti si moj ljubljeni sin, moja ljubljena kćer. Namijenio sam ti silno puno milosti u ovoj godini koja je pred nama. Sad mi također recimo Bogu ono što je nama potrebno i bar mi mislimo da nam je potrebno u ovoj godini, ali u jednom djetinjem pouzdanju da će nam Bog to i udijeliti. Isus kaže, molite i dobit ćete, tražite i naći ćete. Evo, to je naša sad zadnja misao, nešto do čega nam je posebno stalo, recimo Bogu i zamolimo ga da nam to udijeli. Evo, na koncu možemo izmoliti zajedno tu molitvu o kojoj smo govorili. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Evo, ovu ćemo molitvu mi i u buduće svaki dan moliti za sve gledatelje Laudato televizije i sigurno velike milosti Božje ćemo primiti. Pater Nikić, hvala vam i za danas. Dragi gledatelji, toliko u ovoj emisiji. Ponovno smo s vama za 14 dana. Srdačan pozdrav.